Svi koji imate problema s artrozom kuka, imate oštećenu hrskavicu, bolove, upale, ukočeno slično, današnji video zapis će biti izvan reda. Govorit ću o jednom snažnom prirodnom lijeku koji se naziva Celer, koji ima nevjerojatnu mogućnost poboljšavanja zdravlja vaših kukova na potpuno prirodan i siguran način. Govorit ćemo o Celeru kao jednoj krasnoj biljci. Celer ili Apium gramenoles je povrće koje je već tisućama godina cijenjeno zbog svojih ljekovitih svojstava. Iako danas često zaboravljamo na njega, celer je bogat hranjivim tvarima i posjeduje nevjerojatne zdravstvene prednosti. Najpoznatiji je po svom diuretskom djelovanju, pomoći kod probavnih smetnji i pročišćavanju organizma. Međutim, celer je također vrlo koristan za osobe koje pate od bolova u zglobovima, uključujući one koji ima artrozu kuka, koljena i šaka. Osim toga, celer ima bogat kemijski sastav, zbog čega je njegov učinak na zdravlje raznolik. Danas govorimo o Celeru, snažnom prirodnom lijeku. Kasnije ćemo reći kako ćete ga konzumirati da bi imali zdravstvene blagodati, specijalno za kukove, ali i mnoge situacije koje budem danas rekao. Evo vam par informacija vezano u samu povijest. Celer nije samo povrće koje se koristi u današnjoj prehrani. On ima dugu povijest koja seže tisućama godina unatrag. Zanimljivo je da je celer pronađen u grobnici faraona Tutankamona, koji je umro 1323. godine prije Krista. Što pokazuje koliko su drevne civilizacije prepoznale važnost ovog povrća. U antici celer su koristili Rimljani i Grci, koji su ga smatrali svetim i čak su ga koristili za izradu vijenaca, kojima su kitili boga mora Poseidona. Drevni Egipćani također su ga koristili kao lijek. U 17. stoljeću celer je postao važan začin u prehrani, dok je u prošlim vremenima bio prepoznat kao povrće koje djeluje kao tonik za detoksikaciju, čisti organizam i sprečava bolesti, ali ono što je meni danas recimo nevjerojatno bitno za reći, nažalost celer je postao potpuno zaboravljen, jer vi ovakve informacije kao što ja vama dajem dugog niza godina nemate nigdje na internetu, a nažalost jako mali broj osoba čita upravo o prirodnim lijekovima. Zato ovo može biti jako korisno. Celer je savršena biljka, rekli smo, za zglobove, smanjuje bolove, ukočenost, otekline i sl. Snažan je prirodni lijek za jetru, snažan je prirodni lijek za bubrege, prirodno izbaciva one otekline iz vašeg tijela. Isto tako, nećete vjerovati, izvanredan je prirodni lijek za srce i za krvne žile, prevencija srčanog udara, moždanog udara, visokog krvnog tlaka. Moj dragi gledatelji, ide sa samim celerom. Celer kao takav je izvrstan za probavu, zahvaljujući visokom udjelu vlakana i antioksidanasa. Vlakna pomaže u održavanju zdrave probave i mogu pomoći u sprječavanju zatvora. Osim toga, celer sadrži spojeve koji pomažu u regulaciji želučane kiseline, što može pomoći u funkciji želuca i smanjiti probavne poteškoće, poput refluksa kiseline, gastritise i žgaravice. Celer također pomaže u čišćenju crijeva, što pozitivno djeluje na cijeli probavni sustav. I čim imate situaciju vezanu da vama probava radi bolje, vaši će zglobovi raditi bolje, vaš imunitet će raditi bolje i prevedeno znači, moj dragi gledatelji, prirodno mršavite. Celer je prirodni lijek za poticanje mršavljenja, što u današnjem svijetu, kad 70% osoba ima prekomjernu tjelesnu težinu, je jako bitna informacija. Isto tako možemo reći da celer ima snažno protuumpalno i antibakterijsko djelovanje, što ga čini izuzetnim za jačanje imuniteta. Osim toga, celer čisti jetru i potiče njenu funkciju, čime pomaže u detoksikaciji organizma i cjelokupnog zdravlja. Ono što vam htio zapravo reći, kako koristiti celer u prehrani. Celer je vrlo svestran i može se koristiti u različitim jelima. Možete ga jesti sirovoga u salatama, dodavati u juhe, umake, smutije ili ga koristiti kao dodatak u pečenim jelima. Svježe stabljike celera možete dodati u voćne i povrtne sokove, a možete ga također koristiti kao ukras u jelima. Za maksimalne zdravstvene koristi uvijek birajte svježe stabljike celera, jer će samo tako zadržati većinu svojih hranjivih tvari, što je jako bitna informacija. Naravno, celer u prehrani, u varivima, jedite ga, super situacija. Međutim, htio me dati par recepata kako ćete koristiti celer kao smutije napitke za oboljele vaše kukove i za cjelokupno zdravlje. Isto tako ću vam dati informacije kako se koristi sjemenke od celerima kao dodaci prehrani za bolesti kukova, ali i za sve ove ostale poteškoće koje sam rekao malo prije. Smuti od celera za bolesne zglobove. Ovaj smuti kombinira celer, ananas, kurkumu i džumbir, koji su svi poznati po svojim protuupalnim svojstvima. Ovi sastojci mogu pomoći u smanjenju upale i ublažavanju bolova u zglobovima.
Sastojci 2 stabljike celera narezane, pola šalice svježeg ananasa ili smrzutoga, pola žličice džumbira u plahu, pola žličice kurkume u prahu, sok od limuna, 150 ml kefira i 1 mala žličica meda po želji. Ovdje kombiniramo i kurkumu, i džumbir, i limun, i ananas, i celer. Naravno, ako nemate sve ove sastojke, vi neke od tih sastojaka maknite, pa opet možete raditi sami napitak. Vi njega možete kombinirati u blenderu, sve promiješati zajedno sa kefirom. Ako nemate kefir, uzmite, možete ga čak i sa vodom iskombinirati, sve promiješati i piti 1 puta dnevno. I vaši kukovi će već nakon par tjedana raditi puno bolje. Jeste mi shvatili, moji dragi gledatelji? Ananas, kurkuma, džumbir, celer, kefir i možete dodati malo meda, možete dodati malo soka od limuna, promiješamo, pijemo 1 puta dnevno, super. Celer kao prirodni lijek za vaše zglobove. Isto tako, ekstrakt sjemenki celera je poznat po svojim antioksidativnim i diuretskim svojstvima, te može pomoći u smanjenju bolova u zglobovima i poboljšavanju općega zdravlja. Preporučena doza ekstrakta sjemenki celera varira u koncentraciji ekstrakta, ali općenito standardna doza je od 300 mg do 500 mg ekstrakta sjemenki celera dnevno, podijeljeno u same 2 doze. Vi nećete vjerojatno imati čak i ekstrakt tekući sjemenki celera koje se dodaje u napitke, najčešće 5 do 10 kapi, promiješa se u vodi, popije. Svježi celer u prehrani, celer u napitcima, celer kao dodatak prehrani, kao tekući ekstrakt, sve savršeno za vaše zdravlje, za vaše zglobove. Celer je moćan, ali često zanemaren sastojak u našoj prehrani. Njegova ljekovita svojstva od protuupalnih učinaka na zglobove do jačanja probave i detoksikacije organizma čine ga izvrsnim dodatkom svakodnevne prehrane. Osim što poboljšava zdravlje, celer je ukusan i svestran i može se koristiti u raznim jelama i napicima. S obzirom na njegovu povijest, nutritivnu vrijednost i široki spektar koristi, celer itekako zaslužuje mjesto u vašoj svakodnevnoj prehrani, specijalno ako imate bolesne zgloba i puno druga poteškoća. Ako vi bilo kako, moji dragi gledatelji, znate prirodni lijek za bolesne kukove, koljena, slično, molim vas napišite dolje ispod video zapisa napitke, čajeve, tinkture, šta god da znate, pišite naravno dolje ako želite i ako ste slučajno primijetili da vam video zapis pomogao, svima vama koji imate artrozu kuka, podijelite ga i drugim osobama koji imaju artrozu kuka i drugim bolesnima, pa možda možemo pomoći puno većem broju osoba, a tu i veliku ulogu igrate vi, a ne samo ja, moji dragi gledatelji. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate 2 mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.